Da pogledamo sada kako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina. Ovako, dakle, politika na naslovnoj strani, formiranje zajednice srpskih opština po potpisanim principima. To je Ivica Dačić rekao za Politiku. Zatim Bilčik i Nemec razgovarali sa poslanicima i predsjednikom Vučićem. Obeležen dan sećanja na žrtve Holokausta. Vagner grupa je za Vašington postala međunarodna teroristička organizacija i tom temom bavi se današnja Politika. Idemo dalje. Blitz. Na naslovnoj strani Đoković sutra igra za 10. titulu na Australian Openu. Novak i u finalu bez Srđana. To pitanje postavlja Blitz danas i mi se naravno bavimo i tom temom. Danas Srđan Đoković posle slikanja sa proruskim navijačima juče se nije pojavio u Rod Laver areni. Novak kaže da je ta odluka bila zajednička, a da će za finale tek videti. Sredinom prvog seta Nole opet gradio svog trenera Gorana Ivaniševića i Dragan Šutanović kaže za Blitz Srbija da izvuče što više može i da prihvati plan Evropske unije za Kosovo. Idemo dalje. Informer na naslovnoj strani traže od Evropske unije da zabrani Vučića. Predstavnici Dveri, Demokratske stranke, Narodne stranke i drugi opozicionari na sastanku sa poslanikom Evropskog parlamenta Vladimirom Bilčikom izneli samo jedan predlog da se Aleksandru Vučiću zabrani da bude nosilac liste na bilo kojim izborima. To je, dakle, glavna tema u ovom dnevnom listu. Kao i ovo, Donald Trump upozorava Biden će dati Kijevu i nuklearke. Bivši predsjednik Amerike kaže da rata u Ukrajini ne bi ni bilo da je on i dalje na vlasti. Putin kaže borimo se protiv zla. Kurir na naslovnoj strani tajna kačketa. Belivuk nosio specijalnu kapu otpornu na udarce. Mnogi su mislili da je crni kačket samo deo imidža vođe zloganskog klana, ali ispostavilo se da je to u stvari kamuflirana kaciga koju je nosio u strahu od napada. Da, htjela sam pročitam i ovo što kaže Miki Mranilović, ali nema veze, vidjet ćemo kasnije kada budemo razgovarali sa našim gostima. Izmene zakona o saobraćaju, spisak 18 prekršaja zbog kojih odoše kola. To je glavna tema u novostima. Kosovo udara u kiparski i španski zid. I Bilčik hoće da uređuje i Skupštinu Srbije, došao nepozvan da drži lekcije. To su teme na naslovnoj strani večernjih novosti. Srpski telegraf na naslovnoj strani Šariću zaplenili nekretnine vredne milione evra i Jovanović sve radi samo da bi slomio vrat Vučiću, glumi da voli Srbiju, a poziva na Majdan i krvoproliće. To je jedan od naslova u ovom dnevnom listu. Alo na naslovnoj strani. Šokantno nemačka policija uhapsila dvojicu državljana Srbije zbog svirepog zločina. To je naslovna strana u ovom dnevnom listu i Novak kaže igraću finale iza svog oca. Da, ta informacija i ta vest, naravno, te reči Novakove našle su se na više naslovnih strana danas. Danas na naslovnoj strani samo Vučić zna o čemu pregovara. Miroslav Aleksić kaže on je očigledno lično ucenjen iako i tako dalje. Zbog kvara na bageru od 20 miliona evra 30% manje uglja i to je jedna od tema kojom se bavi ovaj dnevni list. 6. ekološki akcident u Srbiji za mesec dana. Na pruzi kod Zaječara iskliznule 2 vagon cisterne sa fosfornom kiselinom i tom temom bavi se danas, a i mi se bavimo ovom temom. Idemo dalje. Vesti na naslovnoj strani. Turizam ruši rekorde i to je glavna tema u ovom dnevnom listu i tako smo vidjeli kako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina. A mi štampu ovog jutra prelistamo sa glavnom urednicom Sputnika u Srbiji, Ljubinkom Milinčić i sa pravnikom i aktivistom za ljudska prava Milanom Antonijevićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovdje ovoga jutra. Da. Evo ovako, znači prvo ćemo da počnemo, ovako ćemo počnemo pregled štampe, pustit ćemo snimke koje su se ovih dana pojavili u javnosti. Znači počinjemo sa ovim međunarodnim ratom u Ukrajini. Vidjeli smo da je ponovo nekako ta tema na naslovnim stranama dnevnih novina u Srbiji i dok su ranije objavljivani snimci i slike koje govore o tome kako se sprovodi mobilizacija u Rusiji, sada je sve više onih koji govore o prisilnoj mobilizaciji u Ukrajini. O tome je nedavno govorio i mađarski ministar Peter Sijarto, navodeći da za karpatske Mađare na surov način mobilišu u ukrajinsku vojsku. vojsku. Snimci koje ćete sada vidjeti pokazuju svu surovost rata koji se vodi skoro godinu dana, privođenje onih koji se nisu odazvali pozivu na mobilizaciju u Ukrajini. Pa molim samo kolege da puste snimke od početka sada. Люди, дивіться, що коїться, в армію забирають, насильно! Не чіпай дитину! Пусти мене! Это же дома! За что? Ни за что! Сейчас туда сходим. Что за хрень? Да не толкай, я слушаю. Ребят, на каком основании? Вызовите полицию, пожалуйста. Офигеть, офигеть. Я не понимаю. Да, вы его несете, да. Вызывайте полицию. Можно наряд полиции? Тут мужчины пытаются посилить мужчину. Evo, dakle, vidjeli smo ove snimke, vidjeli ste i da je Peter Sijarto govorio o tome kako Mađare u Ukrajini mobilišu na jedan surov način. Vidjeli smo različite snimke od početka ovog rata i pustila sam ih zato što mislim da nekako na najbolji način pokazuju koliko je ovaj rat zapravo surov za sve koji u njemu učestvuju. Kako ste vi ovo vidjeli? Ja sam vidjela još gore snimke od ovih. Vidjela sam kako vode čoveka kao psa na lancu. Mislila sam da su falsifikat. Verujte mi, onako gledala sam i pričala sam u mojoj porodici i ja kažem, pa da li je ovo normalno? I počeli smo se raspravljamo da to prosto nije moguće. Da, ovaj čovjek skače sa... Da, užasne su stvari, nažalost. Sa prozora, sa zgrade. Rat je surov. Međutim, ja sam i ranije slušala mnogo o tome, o pravima mađarske manjine u Ukrajini. Tada nismo obraćali pažnju. Da, ovdje nije reč samo... Ne, nije reč o njima, ovdje je reč generalno o mobilizaciji. Ovi snimci pokazuju mobilizaciju generalno u Ukrajini i te neke zaista užasne scene koje su se desile prethodnih dana. To je, nažalost, situacija u Ukrajini. Ako pogledamo, oni više nemaju koga da mobilišu. Oni su u situaciji, recimo, ja nešto u posljednje vreme volim da se bavim matematikom, pa izračunam koliko zapravo koga može da mobiliše Zelenski. Prvo mu je skoro 10 miliona odsečeno, to je onaj deo koji je postao deo Ruske federacije. To je 10 miliona ljudi. Zvanični podaci kažu da je 8 miliona napustilo Ukrajinu kao izbeglice. To je 18 miliona ljudi. Priča se i o tome isto... Ne, zvaničan podatak je još 3 miliona koji su otišli u Rusiju kao izbeglice. To je 21 milion od 44, a kaže se da je pre toga, pre rata, nezavisno od svega toga, otišlo trbukom za kruhom još 10 miliona. Šta je njemu ostalo? Neću govorimo o poginulima, te brojke nisu zvanične i ne znamo ih. Koga će da mobiliše i kako će se ovaj rat nastaviti, to je stvarno jedino ovako. A ovi ljudi koji su sad mobilisani, kad im neko da pušku, oni će vjerojatno u prvoj borbi poginuti, jer oni nisu vojnici, oni ne idu tamo sa zadovoljstvom, ne idu tamo da brane nekoga sa idejom da idu, nego idu na silu. Kad idu na silu, oni su prosto topovsko meso. Da. Zaista užasne su ove scene, vidjeli smo ih, da, u prethodnom periodu. Ja bih više razgovarao s ovih 200.000 Rusa u Beogradu, od čega su oni pobegli, kako i na koji način gledaju na režim u Moskvi, na to šta je Putin započeo, znači osvajanje jedne susedne zemlje. A to nije pitanje, pitanje je bilo drugo. Pa uvek je, morate malo gledati kontekst. Nekako mi je nepristojno govoriti o matematici dok ljudi stradaju, kao što ste vi sad malo preuradili. Ovdje govorimo o odbrani jedne zemlje, znači i Srbija vrlo dobro zna kako izgleda odbrana zemlje. Govorimo o tome da nemate nekoga ko ide da osvaja bilo šta, ako je Ukrajinac, već brani svoju kuću, ognjište ili kako već god da to nazovemo. Znači, to su sve situacije sa kojima se suočava jedna zemlja koja je napadnuta. Ja potpuno razumem takav... A vidite ove snimke koliko su stvarno grozni. Jedan snimak, hvala vam što ste ga pustili u punom. Nekako više bih volio da naši građani vide razaranja, vide kako izgleda. Sad, ne znam kako... A gledaju, naravno da gledaju. Ne znam kako sa ovim dolazimo do godinu dana od kada smo vi i ja sedeli u ovom studiju gdje ste vi rekli da ruske trupe neće ući u Ukrajinu. Znači, vi ste to nekoliko dana pred sukob rekli i posle mjesec dana smo se ponovo u ovom studiju vidjeli, od onda nismo, gdje ste na potpuno drugačiji način govorili o ovom ratu za koji je očigledno Moskva mislila da će ga završiti u kratkom periodu, za nekoliko dana. Nažalost, ovo je mrcvarenje jedne zemlje, Ukrajine, pokušaj osvajanja, bombardovanja Kijeva svaki dan, i to naši građani vrlo dobro i vide i znaju. Bilo je reći u medijima na zapadu o tome kako protiče mobilizacija u Rusiji. Također smo gledali neke slike i tamo da je bilo... Čuju to naši građani na ulicama. Znači, Beograd je pun Rusa, Novi Sad je pun Rusa koji su došli, koji ne žele da budu mobilisani, da učestvuju u nekom ratu za koji ne znaju koja je svrha. Osvajanje teritorija 2023. nikome normalnom ne može biti motivacija za život. Znači, mladom čoveku koji sedi u Moskvi sigurno nije želja da uđe u neke trupe i da krene na susednu zemlju. Mislim, preće kupiti kartu i otputovati negde, pa pre rata čak i, mislim, i u Ukrajinu normalno, jer su turistički putovali tamo. Tako da, to je jedna stvar, a mislim da treba nekako da otvorimo... Ali očigledno da ni ovi ljudi ne žele. Hoću samo kratko da zadržimo, pa ćemo naravno preći na druge teme. Očigledno da ni ovi ljudi ne žele to. Dobro, legitimno, potpuno legitimno da ne želite da učestvujete u ratu, da izgubite život, pa kako god, ali branili svoju zemlju ili napadali tuđu, očigledno ne žele. Ali kada smo već kod te motivacije za rat, kada branite svoju zemlju, ipak vam je drugačija motivacija. Kada napadate tuđu, potpuno je drugačije. To se, mislim, vidi i po moralu koji postoje unutar, na primjer, Wagnera. Pre nekoliko dana, evo jutros čitajte štampu, imate jednog komandanata Wagnera koji je trenutno se predao norveškim vlastima i govori o tome kako izgleda maltretiranje onih koji su se odlučili da budu plaćenici u ovoj vojsci, koliko tu ima ubistava oni koji su pokušali da napuste ovu jedinicu, i on o tome otvoreno govori. I to sve negde ide ka onome zašto je i Srbija glasala pred OEPS-om, a to je da se utvrde ratni zločini koje Rusija čini u ovom trenutku i da se, znači, svaka od ovih priča vrati u neki kontekst. Šta je moja poenta? Dakle, kad vidimo kako to sve izgleda i kad vidimo ove scene, nekako čini mi se da su ovo, da se u svima nama to budi to neko antiratno osjećanje, jer ne želimo da se ovo dešava nama. Ovoga ima, ja sam rekla na početku, ovakve scene smo viđali i slike iz Rusije, ovakve slike i scene viđamo i sada u Ukrajini kada je kod njih mobilizacija. Nešto slično se dešavalo. Neke slične scene su se viđale u medijima. Ja ne bih rekla da ja nisam videla, doduše, možda ste vi vidjeli ovakve scene u Rusiji, ja nisam videla. U Rusiji je... Zatvarate oči za takve scene. Pa, vi mi određujete, vi treba i da vodite ovu emisiju. Marija vam postavila jedno pitanje, vi ste odgovorili na drugo. Vi čak hoćete da uredite i medijski prostor tako da se ovakve slike ne pokazuju, nego se pokazuju druge. Vi ste urednik ruskog medija u Srbiji. Ja nisam urednik ni jednog medija, niti... Zna Marija... Zato uređujete ovde. Ali ako nemate ništa protiv, ja bih da završim, pošto sam se trudila da vas pažljivo slušam. Dakle, izbacili ste me iz konteksta. Meni je poenta da ne želimo ovo, dakle, da se dešava, ne daj Bože, kod nas sutra, smo stvarno u nekoj teškoj situaciji. Koji se preda u Norveškoj, to je čista propaganda. Ne verujem da se takvi predaju. Mi znamo kako izgledaju, ili bar mi znamo iz medija, da ti ljudi koji se... Vagner ne mobiliše ovako, tamo ljudi idu dobrovoljno i oni se ne predaju. Tako da to je potpuno, to je čista propaganda. Da je rat strašan, nema tu uopšte dilema. Da ne želimo da bude rat, apsolutno nema dileme. I da mnogi ljudi ne žele da idu u rat. Da mnogi ljudi ne žele, oni nemaju motivaciju, očigledno. Da beže, da sve načine, vidjeli smo na šta su sve spremni, mislim, užas. Naravno, mislim, rat uopšte nije lepa stvar, niti ima tog urednika ruskog medija ni nekog drugog koji bi želeo da se rat nastavlja. Međutim, ima onih koji taj rat produžavaju čineći upravo ovo ukrajinskom narodu, jer to svakodnevno naoružavanje tih ljudi i izazivanje odgovora sa druge strane... Vi želite da se Ukrajina preda? Je li to vama cilj? Ja nemam uopšte nameru da određujem koga da preda. Ako neko, evo, ovu skupštinu, da li biste, ja bih branio ovu skupštinu ako je neko napadne. Ja se izvinjam. Znači da, ako neko, znači neka zemlja reši da bombarduje moj grad, ja ću ga braniti. Ja isto, ali oni neće. Ali oni neće, ćete braniti Ukrajinu. Oni neće da ga brane. A drugo pitanje, ajde kad smo već kod Wagnera, govorite o dobrovoljnosti, tamo su zatvorenici koji su mobilisani po zatvorima. Nisu mobilisani ljudi u Wagneru. Wagner je vojska plaćenička. Znači, odakle su zatvorenici pušteni iz zatvora da bi učestvovali? Dobro, bilo je pre nekoliko dana u medijima da je jedan čovjek u Rusiji dobio 5 godina zatvora zbog toga što je odbio da bude mobilisan. Da, kad je rat, onda postoji zakon i u zakonu se tačno kaže, pa vi znate, mi smo imali mobilizacije i kad se kod nas bilo, i to je kažnjivo, kad je neko vojni obveznik i kad njegova zemlja donese zakon o mobilizaciji, onda on nosi sve posljedice i u Rusiji, i u Srbiji, i u svakoj drugoj zemlji. Tu ništa nije sporno. Samo bude jasno, ja ovdje vama predočavam samo činjenica, vi komentarišete, jel tako? To je moja uloga, a ovo je vaša uloga, da. Dobro. Videli smo te naslovi, mislim da je u Politici, da, Vagner grupa, pa da ostanemo kod toga na kratko, a ja ću se tom temom baviti u emisiji, pa nećemo predugo. Vagner grupa je za Washington postala međunarodna teroristička organizacija. Imali smo prethodnih dana zaista zapaljive izjave. Čuli smo iz Ukrajine da se sprema udar na Moskvu i Sankt Peterburg. Čuli smo odgovor iz Moskve i Sjedinjenih Američkih Država da njihovi tenkovi neće služiti za to. Pa evo, dakle, šta vam je od svega ovoga najproblematičnije? Šta vas najviše zabrinjava? Koja izjava? Negde se sad već spekuliše da je možda blizu i taj otvoreni sukob NATO-a i Rusije. Pa mnogi to priželjkuju, naročito u Rusiji, ali mislim da zaista zemlja koja je napadnuta u ovom trenutku je Ukrajina. Ona se brani na sve moguće načine koje može da se brani. A ova Wagner grupa, da li je stavljena na listu terorističkih organizacija ili ne, ono sve što su te prakse o kojima govori ovaj komandant koji se predao norveškim vlastima, govori o tome da tu zaista ima elemenata terorizma, znači te brutalnosti prema ljudima koji su mobilisani, znači ubistava, imali ste ono ritualne ubistva, sve se to isto ovako vidjelo, niste ih pokazivali, nažalost, nekako od građana. Malo prikrivamo to i nekako pokušavamo da stanemo. Dajte da budemo malo ljudi, da vidimo da je juče, pogledajte medije, koliko je bombi palo na Kijev juče samo. Znači, i svakoga dana vi imate nevine žrtve koje stradaju i to sada, ne znam kako ćemo obeležiti godinu dana od početka sukoba. Kako će Srbija da se odredi prema tome što je godinu dana jedna zemlja bombardovana, osvaja se, pa onda gube neke teritorije, pokušavaju nešto da učine i očigledno nemaju. Mora se nađe neki izlaz koji mora da bude vjerovatno. Ništa vide za moje, da, ništa, ja pričam, šta god da ja pričam, vi ništa. Naravno, on priča svoju priču, ali ja ću da vam kažem, evo ja vidim rešenje, vi ste me pitali malo pre i sad sam se setila što sam... Vi ste rekli da treba se predaju, da se ne mobilišu. Ne, nisam ja to rekla, to vi govorite u moje ime, molim vas, hoćemo posle da vraćamo i da pišete na Twitterima raznim, kako sam rekla, ovo ili ono. Nisam rekla da niko treba se preda, nije moja stvar da odlučujem da će se neko predavati, ali mislim da treba pregovarati. Koji je u vlasništvu ruske vlade. Pa šta ako je? Pa ne kažem, znači ne znam kako. Je li to sramota? Je li to piše? To svuda piše. A nema potrebe. Pa mene ljudi na ulici prepoznaju i misle da sam predstavnik ruske vlade, što nisam. Ja sam samo glavni urednik medija. Ali ajte da mi ne pričamo, možemo mi posle toga se pobijemo ako treba, ali nemamo pred kamerama. Nećete valjda. Pa nećete valjda. Nije valjda dotle došlo. Napisat ćete vi to lepo. Dakle, mislim da treba se pregovara. To je osnovna stvar. A neće se pregovarati ako vi šaljete tenkove ove ili one i pričate pri tome da niste u ratu. Ja nisam u ratu, ali huškam taj nesrećni ukrajinski narod da gine što više i više i više. Ako mi vidimo danas da je Ukrajina u poziciji da je manja zemlja, da je manje naoružena, da je manje stanovnika, manje vojnika, da perspektivu nema nikakvu, onda dajte da sednu i da razgovaraju. Molim vas, nemojte me prekidati. Ne osvoje neke druge zemlje. zemlje. Znači, onda će na baltičke zemlje. Onda ćete krenuti na baltičke zemlje. Nećemo mi nigde krenuti, nego ja vam kažem, treba da pregovore. Vama je u brojkama. Ko ima više tenkova treba da osvoji. Ne postoji način da se nuklearna sila pobedi, koja god bila, zapamtite. Ja se toga užasavam. Ja se toga također užasavam. Dakle, ne postoji način da neko pobedi Rusiju, ali postoji način da na ovaj način uništi Ukrajinu. Je li to cilj? Znači, vi očigledno igrate nešto što se zove riziko. Igrali smo to kao mali, kada imate više tenkova, ostavite zemlju koju ima manje tenkova. Znači, o tome pričate, o ljudima koji su mobilisani, kao da su oni mali tenkići. Znači, hiljade ljudi strada. Mali su tenkići za Rusiju. Ne daj Bože da Rusija upotrebi ono što ima, da se pokaže da su tenkići mali. I u tome jeste problem. Verujem da će u nekom očaju čak i to da se desi. Ne može niko da priča. Unutar Rusije u nekom očaju kada ne budu ostvarili... Ne može da pobjede, jel da? Pa ne može da Rusija iskoristi, ne daj Bože. Nemojte pretiti, molim vas, ni građanima Srbije, nuklearnim ratom, ni bilo čime. Pa ne pretim ja, ali oni ko stalno izaziva Rusiju, on preti. Ne daj Bože, oni sad svi računaju na razum predsjednika Rusije. I normalan čovjek mora da vodi računa. On i dan danas govori da su nuklearne sile zadužene da brinu o svetu, a ne da koriste nuklearno oružje. A oni šta rade na to? Šalju sve jače i jače oružje i počinju da prete napadom na Moskvu i Peterburg. Šta mislite? Šta se dešava kao odgovor? Na taj odgovor, o tom odgovoru mi neće moći da pričamo. Pa, znate, ako vi pošaljete Leoparda ili već kako se zovu... Jeste, Leopard i Abrams. Ovi će postati nešto jače, pa će onda drugi postati jače i pričati da nisu u ratu. Izvinite, molim vas, ako vi naoružavate nekoga, vi ste u ratu. I zašto izazivate onog drugog? Naučite ih da sednu, da pregovaraju. Iz Moskve su odgovorili, kada budemo uzvratili, nemojte da kažete da vas nismo upozorili. Ajde da se vratimo u naš region i da se vratimo na početak 90. godina kada je Rusija naoružavala Hrvatsku u ratu sa Srbijom. Rusija naoružavala Hrvatsku u ratu sa Srbijom. Pa pogledajte oružje koje je prodavano. Tako da, znači, nemojte... A kada je Srbija naoružavala Hrvatsku u ratu sa Srbijom, pogledajte oružje koje je tada prodavano. Imate interese da se takav... To su materijalni interesi koje Rusija u tom trenutku imala. Hrvatska imala više novca, kupovale oružje, znači od Rusije. Tako da, tako su počeli svi ovi ratovi. Nije to bio rat Amerike i Rusije. Rusija je počela prodaje Hrvatskoj oružje i Hrvatska napala... Šta pričate? Dobro, znaju to ljudi, nemojte brinuti. Ajmo ovako, da probamo, dakle, da vidimo, nama je svima, mislim, cilj, da mi izbegnemo... Ja sam žao sam pretnje nuklearnim ratom, da ako ne ide... I ja isto, apsolutno. Pa što izričete onda u studiju otvoreno? Zato što neko provocira nuklearnu silu. Da li vi znate šta to znači? Pa treba da misli taj neko o tome. Dobro. Da se nadamo svi da do toga neće doći. Ako ne osvoje Ukrajinu, ako se Ukrajina preda, ako se ljudi budu branili svoju zemlju, vi ćete na kraju imati nekoga ko će upotrebiti nuklearno oružje u Rusiji. A koji ljudi brane? To jeste pitanje. Jer zaista, zar nije očigledno sada da je ovde na delu otvoreni rat između Zapada i Rusije? To je teza koju pokušava Moskva da proda celom svetu. Ali kad vi pošaljete ne znam koliko milijardi dolara vredne tenkove... On je reagovao predsjednik Hrvatske juče i rekao ja nisam u ratu ako ste vi u ratu. Kako nisu? Zar nije to očigledno da je nekako se taj rat vodi? Možete naći neki YouTube snimak, vi imate YouTube kanal, tamo vas gledam. Na tlut Ukrajine, ali svakako da taj rat vode Zapad i Rusija. Čini mi se da nam je to jasno. Pa ne. Ako ste imali odluku Rusije da napade Ukrajinu, kakve tu veze Zapad ima? Znači, kakve veze? Nemojte, molim vas. Pa ne, stvarno, mislim, Marija, stvarno nemojte lagati svoje gledalce. Nemojte lagati gledalce. Znači, neko je odlučio, vi ste sedeli u ovom studiju sa mnom i rekli ste, Moskva neće nikada, Putin neće imati kopnene trupe u Ukrajini. Znači, posle 3 dana uđoše kopnene trupe. Šta je nama poenta ovde? Nama je poenta da mi ne želimo da se to nama ovde dogodi, da nikakav rat ovde počne i nadamo se da se to neće dogoditi. Moraju da osvoje još nekoliko zemalja Rusija da bi došla do nas. Tako da, evo, ako je to za utehu... Imaju više tenkova od Moldavije, imaju više tenkova od Rumunije, imaju od nas isto, nažalost, više tenkova. Mislim na Kosovo i Metohiju, na sve ovo što se dešavalo u prethodnom periodu. Kako vam izgleda sada naša pozicija? Mislite li da smo zaista dovedeni u tu situaciju, mislim, očigledno je da jesmo dovedeni u tu situaciju, da nam je rečeno otvoreno da moramo praktično da se saglasimo sa tim nemačko-francuskim planom i da ukoliko to ne uradimo, da će nam biti uvedene nekakve sankcije, da će nam biti ukinute vize, da će se svakako povući investitori i zapadnih zemalja. Investitori se povlače iz zemalja u kojima se najavljuje rat. Vi ste, to je potpuno jasno stanje. Mislim da je to svakome jasno. Ovde govorimo o rešavanju krize koja traje toliko godina, gde postoji jedan pregovarački tok, briselski sporazum, gde Priština ima obavezu da formira zajednicu srpskih opština i sada vi imate potpuno saglasnost svih koji pomažu Srbiji da iznađe to rešenje. Znači i Evropska unija i Sjedinjene Američke Države da je zajednica srpskih opština nešto od čega se počinje, od čega se kreće i da nakon formiranja same zajednice vi možete sesti za pregovarački sto i govoriti o tome kako se normalizuje odnosi. Ja bih voleo da u Rusiji postoji normalizacija odnosa. Rusija će, nažalost, u nekom trenutku koristiti nas kao primer šta će se desiti, znači prilikom aneksije, ako ne uspe da osvoji celu Ukrajinu kao što se priželjkuje, da će prilikom aneksije nekih delova koristiti taj model i vrlo ćemo im biti zgodni tada kao primer šta mogu učiniti uzimajući delove zemlje. Tako da, evo, to je onako jedna igra u kojoj smo učestvovali od početka 90-ih. Nažalost, ratne zločine i sve ono što je činjeno ovde... Šta vi mislite? Da li bi Srbija trebalo da se... Da li bi Srbija, evo, Dragan Šutanović otvoreno kaže i on će biti i ovde sutra. Blic je to, čini mi se, već smo dogovorili, zakazali to gostovanje za sutra. On kaže Srbija da izvuče što više može i da prihvati plan Evropske unije za Kosovo. Da biste se saglasili sa tim? Srbija treba da prihvati plan Evropske unije za Kosovo. Izvući što više može, to je jako loš izraz, naročito kada sedite na severu Kosova, govorite o bezbednosti, o tome da želite normalan život, kao što Ljubinka ima u Beogradu, znači bez rata, bez mobilizacije. Imate li vi taj život kakav? Ili je vama nešto smeta? Pošto samo Ljubinka ima život dobar u Beogradu. Ne, imate jako dobro. Sad ćemo, ajde, govorite mi na ovo, pa samo da dam i Ljubinki reč. Da, i time zaista mora konačno da se nekako uradi taj ceo proces, da se normalizuju odnosi, da ne gledamo na Albance kao na neprijatelje. Dugoročno sarađivat ćemo, dugoročno će i naša ekonomija sarađivati. I živimo zajedno i na to smo osuđeni. Mislim da je... Razumela sam to, nego da li mislite samo da Srbija treba da prihvati ovaj plan? To se neće menjati. Kako je vaše mišljenje? Mislim da Srbija treba da prihvati plan ukoliko on sadrži zaista sve one nacionalne interese o kojima se Srbija jasno odredila i koji stoje u našoj strategiji nacionalne bezbednosti. Šta vi mislite? Složite s njim, svaki plan koji poštuje nacionalne interese Srbije i koji sadrži sve ono što Srbiji odgovara treba da prihvatimo. To nije ovaj plan. Dakle, plan koji donesu ljudi, koji javno izjavljuju da su potpisali Minski sporazum 1, Minski sporazum 2, da su bili članovi Normandijske petorke, a izjavili su imenom i prezimenom François Hollande, potpisnik, Angela Merkel, potpisnik, Boris Johnson, koji nije bio potpisnik, ali svedok. Dakle, oni tvrde da ono što su oni potpisali nije bilo potpisano da bi se sprovodilo, nego da bi se Ukrajina naoružavala, da bi posle Rusija mogla da je napadne. Mislim, ta teorija je toliko smešna. Fraze koje smo čuli od gospodina Antonijevića također jako smešne. Srpski interesi, naši interesi. Albanci žive ovde, Srbi žive onda. Pa mi to znamo. 20 godina isto žive tu. I još 20 i 200 će živeti. Nije uopšte sporno. Da treba da se razgovara? Apsolutno. Ali da neko dođe, prvo ko je njih ovlastio, ko je to petorka, šta je to kvinta? Jesu oni, mi znamo... Odjednom se pojavio ovaj italijanski predstavnik, to neobično, da? Svako koga padne na pamet šalje nekog predstavnika. Aj mi da pošaljemo da rešavamo njihove probleme. Eno sad u Americi proteste, pošaljemo predstavnika da vidimo zašto ubijaju Afroamerikance. Dakle, mi jasno znamo da je format za pregovore Evropska unija, Brisel i sporazum koji je tamo potpisan. Nikakva petorka, kvinta nama nije potrebna. Niko ih nije ovlastio, niko im nije dao. Da razgovaramo treba. Primamo ih zato što smo svesni da treba da razgovaramo s njima. Ali gledamo svoje interese. Prema tome, ukoliko ovaj ili neki drugi, mi ovaj plan ne znamo, ukoliko ovaj plan ima sve ono što nama, što mi tražimo, da, naravno, treba da ga prihvatimo. Ukoliko nema, a koliko ja vidim nema, mada ne znamo sve, možda ima neka tačka koju mi nismo videli i čuli, onda ne treba da ga prihvatimo. Da li će da odu investitori, Pa i to je sporno. Iz Rusije, govori se kao primjer kako su iz Rusije otišli investitori. Znate gdje su otišli? U prvu susednu zemlju, pa odande opet se posluju sa Rusijom, ili su se vratili u Rusiju po drugim imenom. Najveći vic je bio kad je Zara htjela da se vrati pa da skrati svoje ime, da ne bi prepoznali, stavi slovo Z. Pa su onda odjednom uplašili svi jer je za simbol nečeg drugog. Dakle, novac uvek nađe put. Novac je kao voda. Dobro, ali nisu se vratili svi. 70% ljudi se vratilo. A sve Zarine i ne znam one stvari tih brendova koji su otišli možete da kupite u drugim prodavnicama. Jer postoji taj takozvani paralelni uvoz, uveze Gruzija, iako nije u najprijateljskim odnosima, na primjer Gruzija i mnoge druge, i onda oni izvezu u Rusiji. To je prosto, to je logika novca. Da, ali ako nam stoje te sankcije, ako nam stoji, na primjer, ukidanje viza, to je nešto na što smo svi navikli, da nemamo viza. Na dobar život, ali mi možemo da govorimo i o nekim... Ako se povuku ti investitori, ako neki ljudi ostanu bez posla. Eto, to je, ako neki ljudi ostanu bez posla, zato što ovi ljudi koji su došli ovde i koji dolaze i svakodnevno potpisuju ugovore o investicijama, zato što imaju odlične uslove i treba da ih imaju. Dakle, svi ti ljudi će debelo razmisliti, nismo mi toliko važna stvar da bi oni morali da odu. Zato što oni ovdje rade jer im odgovara. Da, ali ako su otišli opet iz jedne Rusije, koliko god njih da jeste, ako su otišli iz Rusije, zašto ne bi otišli iz jedne male, da kažem, Srbije, odnosu na Rusiju, pa mi smo tako malo tržište, zar ne? To je, verovatnoća takva naravno postoji, kao što su mogli dođu, mogu uvijek i da odu. Ali će učiniti sve pre nego što odu, jer njima odgovara da budu ovdje. A što se tiče viza, pa naravno da volimo da imamo vize, naravno da želimo da putujemo... Pa nemamo. Da, nemamo, jeste. Imamo vize. Da imamo slobodu kretanja, to je trebalo da kažem. I naravno da nam ne prija. Ali izvinite ako me pitate da li više volim, da li ću zbog putovanja na more u Španiju, na primjer, potpisati ugovor o tome da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije, moj odgovor je ne. Da, šta Srbija sad može? To je pitanje. Kakav je naš manevarski prostor? Kada već govorimo o Kosovu, vi na severu Kosova imate građane Srbije koji ne mogu da putuju u Evropsku uniju, znači kojima su potrebne vize u ovom trenutku, to nadam se da znate, bez obzira što posjeduju. I to im je najveći problem danas, jel da? Sigurno im nije najveći problem, ali sloboda kretanja kao takva i osjećaj da ne možete zaista da se krećete kao svi drugi građani je nešto što... Ima oni koji kažu da bi te sankcije mogle da budu još žešće nego što su bile one 90-ih. Pa teško da to može. Vi morate imati saglasnost cijele Evropske unije za tako nešto. I mislim da ovdje govorimo zaista o tome šta Srbija ekonomski, s obzirom da je Evropska unija najveći ekonomski partner Srbije, znači u ovom trenutku imate sa Rusijom ta razmena, to jest nemate direktne investicije iz Rusije uopšte, znači nemate ni podršku našoj ekonomiji, niti bilo šta. Hoću da pređem na ovu temu, dakle imamo još malo vremena. Ovo se desilo, dakle vidjeli ste da su ovdje bili Bilčik i Nemec, razgovarali su sa predstavnicima parlamentarnih stranaka i ovo je, dakle, predstavnici Dveri, Demokratske stranke, Narodne stranke i drugi opozicionari na sastanku sa poslanikom Evropskog parlamenta Vladimirom Bilčikom izneli samo jedan predlog da se Aleksandru Vučiću zabrani da bude nosilac liste na bilo kojim izborima. Kako vam to izgleda? Taj predlog, vi ste učestvovali u ovom međustranačkom... Naslovna strana Informera. Ali vi znate vrlo dobro da su to bili vrlo otvoreni zahtevi i sada pričaju o tome. Također, juče je jedan od njih govorio da jeste tema i to ko može da... razvajanje izbora, ko može da bude nosilac liste i tako dalje. Vi znate da su to bili otvoreni zahtevi nekih od opozicionih stranaka. Da predsjednik Srbije ne može da bude nosilac lista za parlamentarne, lokalne izbore, beogradske izbore, da njegovo ime ne sme da se nađe na tom. Sećate se toga? Da, naravno. Vi imate razvanje funkcije predsjednika od političkih stranaka i to je nešto što i predsjednik najavljuje već dugi niz godina i verujem da i to... Ali da ne može da bude, da njegovo ime ne može se nađe ni na jednoj... A to je naslovna strana Informera, nemojte molim vas, mislim, to... Pitam vas da prokomentarište nešto što su ljudi govorili otvoreno da su njihovi zahtevi. Ne znam da su govorili o tome, to piše na naslovnoj strani. Zamislite da ste sedeli sa Bilčikom sat ili dva, ili ne znam koliko bi trajao taj sastanak, da jedino što ste rekli samo to, pa nemojte, molim vas, nemojmo, budemo naivni. Tako da, ja stvarno ne mogu da komentarišem nešto zašto ni ne znam da li se uopšte desi. A dobro, pitam vas generalno za tu ideju opozicije koja postoji. Ideju Informera. koja postoji. Vi ste sami malo pre rekli, ja sam vas pitala, jel se sećate toga, vi ste rekli da naravno da se sećam. Razvajanje funkcije predsjednika od predsjednika stranke. Ne, nego pričam o tome da ne može da bude nosilac liste na izborima lokalnim, parlamentarnim, da se ne ponove, malo pre sam vam sve to već rekla. To vidjet ćemo na dijalogu. A se sećate da su to tražili? Sećam se, naravno. A to vas pitam, da mi prokomentarišete. Šta mislite o tom zahtevu? To vas pitam. I tada to je bio jedan od zahteva i ja sam bio neko je bio posrednik. Znači nisam imao mišljenje o zahtevima, šta treba i šta ne treba da se... Šta mislite generalno to ideja? Je li dobra ili loša? Ideja da vi imate fair uslove za izbore je jedina koja je potrebna Srbiji i o tome treba. Je li ovo nešto što to omogućava? Između ostalog... Da kažete da ne može predsjednik da bude nosilac liste. Niko neće to zabraniti, bez toga se tako nešto neće ne desiti. Znači, govorimo o razdvajanju funkcije predsjednika od predsjednika stranke. Doprinosi tim slobodnim, poštenim izborima ili naprotiv? Ne. Ako nekome zabranite da bude nosilac liste. Znači, ako želi da se kandiduje, nek se kandiduje. Šta? Svako ko želi da se kandiduje, može da se kandiduje. Znači, može da predvodi Beogradsku listu, može da bude prvi u parlamentu. Prihvaćeno, to mislite? To ne može da bude prihvaćeno, to mislite? Od strane koga? Znači, u ovoj zemlji se donose zakoni i ova zemlja donosi zakone u kojima reguliše i ovo i sva druga pitanja. Znači, mislite da ovo nije dobra ideja, ako sam razumela? Ne. Ne, uopšte neću imati uopšte nikakav odgovor. Pa ne, pa pitam vas najnormalnije što mislite o toj ideji. Pa ne vidim zašto bi komentarisao stvarno nešto, zašto ni ne znam da li se desilo, ni na koji način je to formulisano. Znači ovdje je tendenciozno nekako, ne volim takve vesti, stvarno ne volim. Okej, vi šta mislite o tome, o toj ideji ili kako god hoćete, šta god hoćete? Ja bih htjela ono što je danas u jednom delu sveta vrlo popularno, a to je da mi pričamo o tome o demokratiji, o slobodi i odlučivanja i da ta sloboda odlučivanja važi samo za nas. Dakle, Vučiću se prebacuje da je autoritaran, da se meša u ovo i ono i da to ne treba da radi. Ali u to, da li će Vučić da učestvuje na izborima i da bude na listi, mešaju se Kvinta, Nemec, Lajčak, Pera Mika Laza, koji niko nije pitao da li treba ili ne treba. Kod nas postoji ustav, postoji zakon, tamo sve lepo piše, prema tome tako treba da se ponašamo. A što se tiče tih nesrećnih Srba na severu Kosova koji ne mogu da putuju jer moraju da imaju vize, hajde ih pitamo da li će za vize da prodaju svoju zemlju. Možda ljudi hoće, ali nisam. Ali hoću da vas vratim na ovo, pošto vidim da vi volite da sami birate teme, ali ja ipak vodim ovu emisiju. Da vas vratim na ovo, dakle, šta mislite, ima li to ikakve veze sa demokratijom, taj zahtev? Upravo sam to, ja sam odgovorila na vaše pitanje. Da, jeste. Baš to sam rekla, to nije nikakva demokratija koja se nameće silom sa strane. Ako nećeš to. Ako hoćeš da budeš na listi, povući ćemo investicije. Ima li to igde? Ako nećeš da potpišeš, povući ćemo. Ima li to negde da se nekome zabrani da bude nosilac? Naravno da nema. Koliko ja znam, nema. Možda ja nisam dobro informisana stvarno. Ovdje sam... Da. Kad pričamo o tom nekom paraleli među toga što se dešava u Rusiji i što se dešava u Srbiji, na primjer, ovdje sam vidjela da na prijemima kod ruskog ambasadora često su predstavnici opozicije ove desne. Vidjeli ste i vi to, pretpostavljam. Šta mislite kako bi se reagovalo recimo u Rusiji da ambasador naš srpski pozove tamo, ne znam sad koga, nekog od njihovih opozicionara? Sticajem okolnosti... Navalnog, na primjer, da je na slobodi, nije na slobodi. Na primjer, da naš ambasador je pozvao Navalnog. Ja sam bila i radila u našoj ambasadi u Rusiji kad je Jelica Kurjak, za koju ja mislim da je bila dobar ambasador, iako mnogi smatraju da bi trebalo da kažem nešto drugo, kad je Jelica Kurjak pozivala opozicionare i koji su dolazili. I nisam videla da je bilo nekih protesta sa strane vlasti. Naši mediji su pisali o nekim stvarima koje čak nisu bili neistinite, prozivajući čak i njenu decu. Ali objektivno, da, u ono vreme, danas kad je Rusija u ovoj poziciji u kojoj jeste, verovatno ne. Jer kad se ratuje, onda se, izvinite, nema demokratije tamo. Nema nigde demokratije u ratu. U ratu ima komanda. I to mora da se zna, svuda. Zato i beže ljudi. Upravo. Zato i beže ljudi iz Rusije. Punih je Beograd, punih je Evropska unija. Iz Rusije su otišle dve vrste ljudi, moram to da vam kažem. Jedna od njih i najveći broj koji kod nas došao, ne znam koji su drugi, to su ljudi koji rade u IT sektoru, a pošto se Rusiji svakodnevno smanjuje mogućnost da komunicira sa svetom, priča se čak i o ukidanju interneta. Imam još jedno pitanje. Ti ljudi su došli ovde da bi odavde mogli normalno da rade i da se rađu i sa gdje nema demokratije. Imam još jedno pitanje, ima veze sa demokratijom, ali u Australiji. Kako vidite ovo što se dešavalo u vezi sa Novakovim ocem? Samo da pobedi on pa ćemo lako da komentarišemo. Ajde, pa čekajte, pa ne možete, pa to je jedno od naslovnih... Stvarno je besmisleno. Besmisleno, pa to je bila jedna od glavnih tema u Australiji umjesto pobjeda. Jedna od glavnih tema je bilo to sa kim se slikao Novakov otac. Dobro, čovjek je u zabludama nekim, šta da mu radimo? Znači, on ne odgovara. Znači, mene zanima kako će Novak igrati i to je jedino što me zanima. Ovo sve ostalo, da li njemu otac normalan, nije normalan, da li luduje, da li voli više neke tuđe zemlje nego svoju. Mislim, to mene stvarno uopšte ne zanima. Znači, i to je neki folklor, puni naslovne strane i u svetu i kod nas. Ne puni to, nego reakcija koja je stigla na to. Šta vas zanima sad? Šta vas zanima? Pa pitam vas kako vidite tu reakciju Teniskog saveza, Australije, koji su reagovali na način da su... Mene samo zanima da se Novak ne ometa i da dobije taj meč i da se vrati sa titulom, a sada kaže šta je njegov otac radio i to me stvarno ne zanima. Znači, ako imate zakone u toj zemlji, ako ih on prekršio, treba da odgovara. Ako nema zakona koji to brane, onda ne treba da odgovara. I to je jedino što mene kao pravnik... Ne, očigledno. Pogrešno pitanje. Pogrešno pitanje. Evo i vama isto to pogrešno pitanje. Ne slažem se sa pitanjem. Evo, Ljubinka ima sigurno spremno zašto Novakov otac nosi rusku zastavu. Ne pitam ja zašto Novakov otac nosi, nego pitam zašto se reaguje na taj način. Zašto se reaguje na taj način prema njemu. Nosi našu srpsku zastavu sa ruskim grbom. Znači, to po meni je onako vrlo čudno. I to treba da izazove reakciju. Ne, imate neke ljude koji nose srpsku zastavu sa ruskim grbom. On se slikao sa čovekom ispred koji je imao rusku zastavu i slovo za... To se govori o demokratiji, stalno govorimo o licemerju. Nema demokratije. Demokratija je za male zemlje koje moraju da slušaju. Demokratija je da sve bude onako kako je po zakonu, ako ja drugačije ne kažem. Jeste vidjeli onaj snimak gde se onom jednom navijaču mislili su da je reč o ruskoj zastavi? Da, zato što se... Naravno. Da, pa se onda proveravali koja zastava je u pitanju. Pa jeste, je li to demokratija? Mislili su od srpske da je ruska zastava, pa su gledali. Jeste vidjeli taj snimak? Jeste, verovatno. Sve možete da uradite u tom slobodnom svijetu. Sve YouTube snimke, znači od 7 milijardi koliko nas ima na svetu, sve ćemo da pregledamo. Znači od Ljubinkini YouTube snimaka pa nadalje. Znači time ćemo se bavimo ceo dan. Pa bavimo se jednom temom koja je aktualna u čitavom svetu. Evo, kojom temom biste vi voljeli da se bavimo? Evo, da se bavimo tim tenisom, da konačno on dobije taj meč i da se vrati u Srbiju kao pobednik. A sve okolo... On će dobiti taj meč, pa on je Novak, šta vam je? To ne treba da bude tema, uopšte on će dobiti pobednik. I da oslobode Navalnog. Znači, sve su to da se bavite... Da Novak oslobode Navalnog. Ne, i to može bude tema. Znači, da u Rusiju vrati demokratiju, upravo ste rekli da je nema, da oni ne žele tokom rata da... Nemojte da molim da tumačite moje reči. Nisam ja to tako rekla. Govorila sam da u trenutku kad se ratuje, onda ne može opozicija da se ponaša drugačije nego vlast. I u Rusiji se ne ponaša. To je najvažnije. Ko pa? Nema on s tim veze. On je u zatvoru zbog kriminala, a ne zbog toga. A pritom on je odavno u zatvoru. Prema tome, ruska opozicija... Samo malo. Ruska opozicija u najvećoj meri je u ovom trenutku u svoju državu. Kod Rusa je to tako. Prosto ljudi brane svoju državu. I zbog toga oni podržavaju ovu vlast. Oni su trenutno u susednoj državi. Ako vas to ne zna, Rusija, znači njene trupe su u susednoj državi. Bombarduju Ukrajinu, bombarduju Kijev, glavni grad. Kad ste napadnuti, onda morate na taj način da govorite. Kakav napad? To je jedino Informer na prvoj naslovnoj, kad zato i ne komentarišemo. Oni su prvog dana rata napisali, znači to je stvarno sramota za naše... Šta je rekao? Izvinite, mogu da se uključim ja. Na naslovnoj strani Informera prvog dana, 24. februara, stajalo je da je Ukrajina napala Rusiju. Znači, to je zaista nekako nepristojno prema našim građanima. Ukrajina je bila pripremila novu oluju, Ukrajina je bila pripremila rat. To su priznali ljudi koji su joj davali, dakle, ponovit ću, Angela Merkel i François Hollande i Boris Johnson. Ukrajinu su 8 godina spremali za rat sa Rusijom. Naoružavali, obučavali, pravili rovove i spremali za rat sa Rusijom. Gospođo Ljubinka, samo da vam kažem. I da proterali onih 10 miliona ljudi iz... Hrvatsku je Rusija naoružavala... Pa nemojte da pričate. Prodala je jedan S-300 suverenista, mi smo odavde iz Srbije i oružje išlo i u Hrvatsku. Znači, ja sam odrastao na tome, na molbi da nam Rusija pošalje S-300. Znači, nikad nam nisu poslali. A kako je mogla da pošalje S-300? Kako beše bilo? Rusija, tako vam Hrista, pošaljite nam S-300. A kako je mogla da pošalje taj S-300? Kad je bilo zatvoreno nebo, kad je bilo zabranjeno... Kako ga je dopremila u Hrvatsku pobogu? U Hrvatskoj nije bilo zatvoreno nebo. Naši prijatelji koje vi zovete prijateljima su nama zatvorili nebo. Ovdje govorimo. Kad sam vidjela prvi avion koji je proletao posle bombardovanja, sam bila najsrećnija na svijetu. Naše nebo je bilo zatvoreno. Branite interese Rusije sa svom mašinerijom koju imate medijskom. Sa mašinerijom koju imam. I sa vašim medijem koji je ruski i sa medijem koji vodi vaša ćerka. Znači, to su sve neke stvari koje... Iz Francuske. Pa između ostalo. Ali i to sad nekako dajte da se vratimo na interes Srbije. A samo da ne mešamo članove porodice. Znači ovdje smo branili interese Rusije. Ja to ne volim nikad da se pominje. Stvarno, nemojte to. Samo nemojte to. Mislim, sve ostalo u redu, polemišete, sve u redu. Znači, urednica je Raša Tudej. Pa dobro, pa šta? Pa nemojte, pa dobro sad. Mislim, stvarno je bez veze da sad mi vama govorimo ko je iz vaše porodice, na kom, gde radi i tako dalje. Znači, u ovom trenutku to je ruski medij, javna funkcija. Pa dobro, pa dobro. I ništa sporno. Legitimno pravo, pa šta, pa da. Hvala vam. Ili imate vi nešto to ovdje? Ne, ne bih uopšte na takve stvari odgovarala. U ovoj zemlji radimo po zakonima ove zemlje. Onog trenutka kad prekršimo ovaj zakon, ja i moja ćerka i tata, baba, deda, svi treba da odgovaramo. Dakle, prestanite već jednom tu priču urednica ruskog, pa šta ako je urednica ruskog medija? I treba da bude urednica ruskog medija. Pa dobro, da, zaista, to nije protivzakonito. A vi obično govorite o zakonu. Da, naravno. Vi ste pravnik, da. Propaganda jeste protivzakonito u ovoj zemlji. Gde? Ko je rekao da je propaganda? Ste vi to dokazali? Dobro. Hvala vam. Da, vidim da ste oboje začutili. Hvala vam mnogo. Da, žao mi gledalca koji moraju na ovakav način nekako da gledaju nešto što nije polemika, već nekako odbrana interesa Srbije i odbrana interesa Rusije. Šta da radim? Ja sam pokušao da odbranim interese svoje zemlje, Srbije u kojoj živim i nadam se da ćemo u tome uspeti, znači pregovarajući i da ćemo izbeći bilo kakav rat i sukob, jer je to jedini interes ovog naroda. Znači, dovoljno smo stradali tokom svih vekova. To jeste zaista, da. Da se izbegne rat. Oko toga se svi slažemo. Da se izbegne rat. Da, sad je pitanje kako se donose te odluke i sigurno ne bismo niko od nas bili u koži onoga ko odlučuje, ali tako? Tako je. Hvala vam mnogo.